Srce u srcu Zagreba, evo nam opet godišnje okupljanje svih dobročinitelja naše zaklade Ana Marija Carević u utorak 31. ožujka u 20 sati u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Naša zaklada za obnovu Bazilike Srca Isusova i izgradnju pastoralnog centra u srcu glavnog grada slavi svoju, vašu 5. godišnjicu. Zahvalno vas stoga pozivamo na svevremenski klasik Mozartov Rekvijem u izvedbi Simfonijskog orkestra i zbora Hrvatske radiotelevizije pod ravnanjem maestra Roberta Homena. Solisti Darija Auguštan, Martina Gojčeta-Silić, Roko Radovan i Luciano Batinić. Komemorirat ćemo zagrebački potres i smrt njegove izravne žrtve, naše drage župljanke, mlade gimnazijalke Ana Marije Carević. A otkako nas je prošloga ljeta prenaglo napustio revni suradnik od prvoga dana, gospodin Milivoj Magerl, mi smo i Mićina zaklada, jer tako su ga svi zvali, pa se od sada s poštovanjem prisjećamo i njega, ustrajnog voditelja zajednice i ratnog mučenika, profesora i ravnatelja, muža i oca. Hvala voditeljici i umjetnicima s Hrvatske radiotelevizije, hvala svim solistima, hvala Lisinskom koji nam i ove godine otvara svoja vrata. U velikom tjednu pred Uskrs, na vrhuncima glazbenoga genija, dodirnite s nama u ljudskom umiranju najsvetiju nadu vječnoga života. Wolfgang Amadeus Mozart, Rekvijem, utorak 31. ožujka, koncertna dvorana Vatroslava Lisinskog. Ulaznice izravno na Lisinski HR ili preko ureda naše zaklade Ana Marija Carević. Sav prihod namijenjen je zakladi.